Torta Zlatni pek sastojci potrebno je 600 g keksa Zlatni pek, 500 ml slatke pavlake, 250 g mlečnog margarina, zamazanje 600 g malina, 200 ml mleka, 150 g šlaga, 100 ml kisele vode priprema u odgovarajućoj posudi umutiti slatku pavlaku. Dodati mlečni margarin za mazanje i sve dobro umutiti. Pravo ugaon kalup obložiti prijanjajućom folijom. U mlako mlijeko potapati keks i poređati na dno kalupa. Naneti sloj fila sa slatkom pavlakom, preko rasporediti maline pa još jedan sloj fila i tako naizmenično sve dok se ne utroši sav materijal. Završiti keksom, prekriti folijom i ostaviti u frižajder. Sutradan tortu izručiti na račnu. Umutiti šlak sa kiselom vodom i nafilovati tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.